HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Dobro mi došle, poštovane slušateljice i slušatelji, govorimo o razvoju, govorimo o našemu društvu. U Županijskoj gospodarskoj komori u Puli održan je okrugli stol o implementaciji kružnog gospodarstva u Istarskoj županiji. Predstavnici turističkih, proizvodnih, komunalnih poduzeća, kao i Fonda za zaštitu okoliša, tijekom panela rasprave iznijeli su svoje primjere i izazove s kojima se susreću tijekom održivog poslovanja. Uloga komunalnog poduzeća u realizaciji kružnog gospodarstva je velika. Pula Herkulanea, kao i ostala komunalna društva, u izazovnom su razdoblju jer je kvalitetno sortiranje, potom i korištenje i prerada otpada u proizvod danas sve jači imperativ. Zakon o gospodarenju otpadom treba poštivati, tu je primjerice novi pravilnik o otpadnoj ambalaži, Zvonimir Majić, načelnik sektora za posebne kategorije otpada. Zadovoljstvo nam je što možemo sudjelovati ovako zajedno sa gospodarskom komorom, približi se našim poduzetnicima i općenito našim tvrtkama s kojima radimo. Eli fond prije svega tu ima jednu ulogu organiziranja tih sustava, sustava posebnih kategorija otpada koji su dio općenito spadaju u komunalni otpad. Jel? I tu smo mi nekakva i podrška u dijelu ovoga koji se naravno odnosi na sakupljanje i obradu i da kažem u sljedećem nekom razdoblju očekuje se konkretno sklapanje sporazuma sa svim jedinicama, odnosno davateljima javne usluge oko sufinanciranja odvojenog sakupljenog reciklabilnog komunalnog otpada, znači to su ove, da tako kažem, otpad koji građani odbacuju, takozvane žute, plave kante na javnim površinama i ono što odbacuju recikla za dvorišta, kako bi ostvarili nekakve, odnosno kako bi ispunili ciljeve koje pred nas postavili zakon o gospodarenju otpadom, tako da se evo veselimo toj suradnji i želimo da ona bude što plodonosnija. Gospodine Majiću, možete li u tom kontekstu prokomentirati Centar za zbrinjavanje otpada Kaštijun? Pa, što se tiče konkretno, evo sada je trenutno završila javna rasprava oko novog pravilnika o ambalaži, otpadnoj ambalaži, koji dobar dio definira te poslove koji će se morati odraditi. Sad čekamo da se on objavi i onda idemo konkretno u suradnji sa komorom, pogotovo sa grupacijom komunalnih poduzeća, idemo u razradu toga modela koji bi trebao uroditi nekakvim konačnici višim stopama sakupljanja i na kraju krajeva i financiranjima od strane fonda, jer taj sada dio otpada, da tako kažem, nije pokriven onom cijenom koju plaćaju građani, već se moraju komunalci snalaziti, da tako kažem. A to najčešće pada onda na teret jedinice lokalne samouprave. Što mislite o novim metodama, tehnologijama zbrinjavanja otpada, ali ne sagorijevanjem, već kemijskim putem? Pa, pazite, to je da bi se uopće ostvarile više stope recikliranja, ono što kamo ide i kružno gospodarstvo, da bi se sačuvao taj materijal i ponovno upotrijebio, dao mu novi nekakav životni ciklus, to je nužno i neminovno. Je li? Znači, kemijska reciklaža je u biti ono što ona mora odraditi, ono što materijalna reciklaža nije u stanju. Je li? Tako da je to dobro došlo, poželjno i nadamo se da će toga biti što više u Hrvatskoj. Znači da će naša reciklažna dvorišta ipak, odnosno sustavi za gospodarenje otpadom, biti na to spremni. U kojoj su fazi? Pazite, taj posao rade tvrtke koje će se baviti reciklažom. Reciklažna dvorišta su samo, ajmo reći, točke gdje se takav otpad prikuplja. Naravno, tu mora industrija odraditi svoj dio posla, mora dizajnirati proizvode koji će biti lakše reciklabilniji, više reciklabilni i tako dalje. Ali to je jedan proces koji će obuhvatiti sve sektore društva. Otpad se sada rješava, da tako kažem, od usta, od početka. Znači, da bi se na kraju taj otpad mogao što bolje reciklirati, mora ga se već te proizvode koji će nastati otpad već dizajnirati tako da je to što jednostavnije i što kvalitetnije. Hvala vam najljepša. Molim lijepo.
Kompanija se mora mijenjati, ne ugrožavati prirodno okruženje, a istovremeno biti u funkciji lokalne zajednice. To podrazumijeva poslovanje u skladu s europskim propisima kružnog gospodarstva. Sudionica okruglog stola Julija Škoro, direktorica održivosti u Holcimu, kompanije koja se mijenja gotovo cijelo stoljeće. Gospođo Škoro, evo nas na okruglom stolu na kojemu sudjelujete. Koji su temeljni ciljevi ovog okruglog stola? Cilj bi trebao biti da se čim više na lokalnoj razini pokrenu ti kružni procesi. U proizvodnji građevnog materijala Holcim to primjenjuje i u proizvodnji cementa, a željeli bi primijeniti i u proizvodnji betona. Postoje različiti modeli, moguće je zamijeniti dio sirovine u proizvodnji cementa, moguće je zamijeniti fosilna goriva, moguće je dodavati različite dodatke u cement, ovisno o recepturi i vrsti cementa. A što se tiče betona, o tome smo razgovarali na radionici u Rijeci, gdje također se govorilo o kružnom gospodarenju, moguće je dio novoproizvedenog kamenog agregata zamijeniti građevnim otpadom. Evo, na tome trenutno radimo i želi bi u Hrvatskoj to potaknuti. Holcim u Hrvatskoj se bavi ili posluje prema kružnom gospodarenju već 20 godina i zato nam je izuzetno drago da i se u širem kontekstu sad počinje govoriti o toj temi i zato su važne ovakve radionice, okrugli stolovi koje organizira Hrvatska gospodarska komora. Anđelko Švaljek, predsjednik grupacije za kružno gospodarstvo Hrvatske gospodarske komore, istaknuo je kako u istarskom gospodarstvu ima puno pozitivnih primjera s ciljem da afirmiramo samu ideju kružnog gospodarstva, da upoznamo sve dionike u tom sustavu. Isto tako, evo, ovo je peta županija u kojoj održavamo ovakvu konferenciju, da se međusobno bolje upoznamo i povežemo. Mogu reći da je interes dobar, imali smo priliku upoznati niz dobrih primjera kako sa strane gospodarstva, znači iz tvrtke koje se već bave proizvodnjom i koje žele svoje modele prenamijeniti iz linearne u kružnu ekonomiju, a isto tako nam je važno uspostaviti kontakte prema komunalnim tvrtkama i prema stanovnicima i mislimo da je tu posebno važno. Važno je i taj kontekst klimatskih promjena čijim će posljedicama, pogotovo primorske županije su više izložene i ovdje su i problemi, ja bih se usudio reći što se tiče otpada i znatno veći zbog velike sezonalnosti i velikog broja turista koji dolaze, što ima za posljedicu i veće količine otpada koje moramo reciklirati, pretvarati u nove proizvode, a ne deponirati kao što je do sad većinom ili u prevelikoj mjeri slučaj. Ni industrija, niti turizam, poljoprivreda, bilo koja grana u svim sektorima danas su nezamislivi bez doprinosa kružnom gospodarstvu, što znači bez očuvanja prirode i bez odgovornosti prema građanima. Otpad koristimo kao sirovinu, pa za nove proizvode, što je moguće samo pravilnim i sustavnim gospodarenjem, čulo se na okruglom stolu. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Poštovane slušateljice i slušatelji, u razvojnom kodu razgovaramo s gospođom Julijom Škorom. Julija, predstavite se našim slušateljima, molim vas. Julija Škoro, direktorica održivosti u Holcimu Hrvatska, evo već 20 godina. Zato i razgovaramo, Julija, 20 godina doista nije malo. I vi najbolje možete reći na primjeru vaše tvrtke, odnosno kompanije, koliko se sve to promijenilo, jer nekako općenito mislimo da tapkamo nekako na mjestu. Je li to istina? Je li se uopće promijenilo? To je jako teško pitanje. U nekim dijelovima se promijenilo, u nekim dijelovima još uvijek trebamo puno toga napraviti, ako nas uspoređujem s nekim drugim državama Europske unije. U početku, mislim da imamo sreće što je naš vlasnik Holcim Grupa koja je od početaka krenula putem održivosti. I ja sam došla raditi 2001. godinu u Holcim, već tada su postojali ciljevi smanjenja ugljičnog otiska, kada je to još nije bilo obavezno i kada se o tome nije govorilo u širem nekom kontekstu. Tako da u tih 20 godina puno toga smo naučili, puno investicija je napravljeno da bi kružno gospodarstvo u našem poslovanju moglo zaživjeti. Kad se uspoređujemo s drugim državama, mogli bi i bolje. Uh-huh.
Sjećam se dugi niz godina unatrag, naravno da građani nisu dovoljno znali o svemu tome. Koliko su danas osviješteni? Jer i na početku ste i vi prolazili kroz, da tako kažem, trnje pod navodnicima. Da, prihvatljivost toga, svako od nas kad razmišlja o kružnom gospodarenju treba imati i dodatnih informacija i razumjeti da se to radi, pogotovo zato što smo dio Europske unije i prema nekim europskim pravilima, da postoje procesi kontrole kvalitete koji garantiraju proizvod koji na kraju se prodaje. Za to je bilo potrebno puno otvorenosti, imamo dane otvorenih vrata, kad je god netko zainteresiran može doći pogledati proces proizvodnje. Na taj način, kroz otvoreno prikazivanje podataka i stvari koje radimo, moguće je onda dobiti razumijevanje, odgovoriti na pitanja koje zanimaju i lokalnu zajednicu ili potrošače, svakog od pojedinaca koje to zanima. Koliko se vama promijenilo poslovanje s ulaskom u Europsku uniju? Značajno se promijenilo. Na primjer, za proizvodnju cementa zadužene su, odnosno definiraju europska norma za proizvodnju cementa. I ona govori koje sastojce u kojim omjerima mogu biti u cementu. To je nešto što smo morali primijeniti. Trenutno sada sa Europskim zelenim planom se mijenja zakonodavni okvir koji govori o obavezi smanjenja ugljičnog otiska. Nešto što smo do sada radili dobrovoljno, sada postaje zakonski okvir. I na tome ćemo morati još puno više svi zajedno raditi, jer do sad što smo uspjeli napraviti, napravili smo dobrovoljno i mogli smo sami. Od sada nadalje, zbog europske želje da postane prvi dekarbonizirani, odnosno klimatski neutralan kontinent, potrebno je okupiti sve segmente društva, sve sektore, da bismo u tome uspjeli. Jer mi proizvodimo jedan proizvod koji dolazi na tržište i onda kupac isto tako treba biti voljan kupiti proizvod sa manjim ugljičnim otiskom. Evo, to su nekakvi izazovi u budućnosti na kojima moramo raditi svi zajedno kao društvo. Ono što je na vama bilo od početka zadaća je upravo edukacija okruženja tog društva što spominjete, lokalne vlasti, ali i pogotovo stanovništva. I tu ste imali puno aktivnosti. Da, kroz dane otvorenih vrata puno govorimo o tim temama. Osim toga, u Koromačnom mjestu gdje se proizvodi cement imamo i građanski sat. To je sastanak sa susjedima na kojima govorimo o projektima na kojima radimo, govorimo o našem utjecaju, o inovacijama. Na taj način onda, recimo i kroz škole, jako puno učenika dolazi u posjet tvornici. Ono što nam je ideja i želja, recimo, da budemo otvoreni za turiste, da umjesto jednog proizvodnog pogona postanemo i na neki način turistička atrakcija, nešto što se u Europi posjećuje kao proizvodnja, da turisti koji dolaze u Istru mogu doći i kod nas u tvornicu posjetiti nas. Da, kod vas je konkretno određeni kontrast. Vi vidite jednu veliku tvornicu na moru, to je, svakog će ostaviti, što je sad ovo? O čemu se radi? Da, istina. Razlog što je na moru je što je tvornica sagrađena 1926. godine kada kamioni nisu postojali i prijevozno sredstvo su bile lađe. Ono što je bilo dodatni razlog je što na tom mjestu postoji kamen kemijskog sastava potrebnog za proizvodnju cementa. U zadnjih nekoliko godina Koromačno se kao mjesto dosta promijenilo, uljepšalo. Turisti dolaze, tako da se i mi sa naše strane trudimo prilagoditi svoje poslovanje tom turističkom kontekstu. Jasno. I još da kažemo, radna snaga, ima li problema s njom? Za sada smo sretni i zadovoljni što imamo dovoljno zaposlenika. Naravno, na tome i radimo kroz suradnju sa srednjim školama, sa fakultetima. Imamo razvijen program stipendija gdje studenti kod nas obavljaju praksu. Smatramo i nadamo se da će u budućnosti takav način biti dovoljan da imamo dovoljan broj lokalnih zaposlenika. I činjenica je da u stvari proizvodnja postoji od, rekli ste, 1926. Evo, ove godine je 96 godina.
radimo na proslavi 100. godišnjice, tražimo povijesne dokumente i to će zasigurno biti velika proslava. Želimo vam puno uspjeha i dalje. Što ćemo još reći, poručiti, dakle, kada je održivost u pitanju, vi ste svjesni svega od početaka. Da, istina, Holcim kao tvrtka potiče takav način poslovanja i to je velika sreća. Htjeli bismo kad bi se to prepoznalo i u širem društvu i da onda zajedno, znači javni sektor i privatni, radimo zajedno da poboljšamo život, poslovanje, zajednicu u našoj Istarskoj županiji. Hvala vam i puno uspjeha. Hvala puno vam. Toliko za danas, do slušanja. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.